Pa gledajte, jako je teško predvidjeti šta će se desiti sa cijenama hrane ovoga u sljedećem razdoblju, jer na cijenu hrane utječe toliko faktora da je jednostavno nemoguće reći da li će cijena rasti ili će padati. U protekloj godini smo vidjeli da su cijene zaista dosta otišle gore, iako ne toliko koliko su u stvari svi inputi u proizvodnji poskupili, tako da svi smo se mi na neki način u cijelom lancu odrekli jednog dijela svog kolača ovoga, kako se ne bi kompletan taj porast inputa i cijena inputa prelio na krajnjeg potrošača. Imate jako puno faktora, kao što su nekakvi vremenski čimbenici, problemi u transportu, logistici i tako dalje, koji mogu utjecati u nekom trenutku na cijenu hrane i dostupnost uopće hrane za kupovinu i plasman na tržište. Pa trenutno su sirovinski glavni izvori hrane zapravo u padu, što znači cijene tih glavnih prehrambenih proizvoda od žitarica preko mesa trenutno su u padu. Međutim, ponovno zahuktavanje energetske krize i ponovni problemi u lancima dobave i relativno niža produktivnost u prehrambenoj industriji, pojedine slabosti vezane uz rast troškova poduzeća poput rastućih kamata, rastućih plaća, naravna stvar da će i dalje ostavljati trag i prostor za rast cijena hrane. Međutim, mi uglavnom gledamo stvari u kratkom roku. U kratkom roku su cijene hrane uvijek podložne i rastu i padu. Kad god imamo energetsku krizu i kad god se događa rast cijena energenata, cijene hrane drastično rastu i tu se očito zaboravlja koliko je zapravo to energetski intenzivan sektor od primarnog do sekundarnog sektora, pogotovo industriji. Tako da nas čeka jedno razdoblje energetske tranzicije koje će trajati ne 10 godina nego i duže. I to je onaj pritisak koji ćemo na cijenama hrane osjećati cijelo vrijeme. A tu energetsku tranziciju radimo zbog klimatskih promjena. Znači, s jedne strane moramo se boriti protiv klimatskih promjena, jer u protivnom ćemo imati puno skuplje hrane i puno manju njihovu dostupnost. S druge strane, tranzicija u kojoj jesmo će dovoditi do toga da je energetika skupa i da to stvara snažan pritisak na rast cijena hrane. Pa, prije svega možemo reći nekoliko rečenica o prošloj godini. O prošloj godini, nakon ukrajinske krize, dogodio se rast cijena na burzi. Taj rast cijena se nije preljevao, jer upravo trgovci su bili brana u prošloj godini toga rasta cijena, ali često kroz pregovore, a njih je bilo više prošle godine. Mi smo globalni igrač, radimo gotovo s cijelim svijetom, ali evidentno je bilo ne samo cijena energije, nego burzovne određene robe su rasle. Prema tome, mi smo u prošloj godini smanjili svoju maržu za 0,7, bilo je određenih korekcija, ali od 15.11. nismo imali korekcija cijena što se tiče naše kompanije. Gledajući globalno tržište, možemo primijetiti da je globalni pad potražnje zadnja 2 mjeseca, ali evidentno je i rast cijene kamatnih stopa na globalnim tržištima i evidentno da dolazi do hlađenja kompletnog gospodarstva, ja bih rekao svjetskog. Sigurno će se to u idućim mjesecima lagano implementirati i na hrvatske prostore. Što se tiče naše kompanije, mi sukladno svojim planovima započeli smo dobro i ovu poslovnu godinu. Gledajući prošlu, rekao sam da smo radili s maržom 0,7% manjom nego što smo radili godinu prije i gledajući neto rezultat, on će biti nešto lošiji nego godinu prije, upravo zbog poreza na porez.